kako vidjeti nevidljivo. A nju ne vidimo niti jednu osim one najveće, sunce. A noću, ako nam oblaci ne pokvare planove, vidimo ih na tisuće, zvijezde. Ne bi ni znali koliko su sjajne da ih ne okružuje tolika tama. I kao što zvijezde vidimo zahvaljujući tami, mnoge planete koje bi inače bili tamni vidimo zahvaljujući svjetlu koje dolazi sa zvijezda. Ali u ogromnom prostranstvu svemira još je mnogo tajni neosvjetljeno. Čega sve ima u mraku svemira? Od čega je sastavljen svemir? Svemir je sastavljen od tijela, recimo kao što je Zemlja i Sunce, zatim dalje zvijezda. To je sve ono što nazivamo vidljivom materijom. Imamo tu puno i drugih i manjih tijela i većih tijela, recimo kao što su asteroidi, galaksije i tako dalje. Ali imamo još navodno i puno tvari u svemiru koju ne vidimo, to je takozvana tamna materija. A kako se netko uopće sjetio tražiti tamnu materiju? Pa eto, promatrajući objekte u svemiru, astronomi su mjerili njihovo gibanje i zaključili da se svemir širi. Širenje svemira je bilo otkriveno 1929. od strane astronoma Hubble-a i onda se vjerovalo da se svemir širi jednoliko. Međutim, otkrilo se 1990. i nakon toga da bi se objasnilo neko ponašanje materije u svemiru, da postoji takozvana misteriozna sila koja se nazvala kasnije kao tamna energija koja ubrzava širenje svemira. Tada su zaključili da eto, kad se to sve izračuna, da nama jako puno toga nedostaje. Znači da ono što mi vidimo je samo mali dio onog što zapravo postoji u svemiru, odnosno da u svemiru postoji takozvana nedostajuća masa. Kako znamo da postoje tamna materija i tamna energija? Tamna materija je vezana uz problem kretanja zvijezda u galaksijama. Nije se moglo objasniti njihove brzine koje su se mjerile, a isto tako se nije moglo objasniti kretanje i postojanje grozdova galaksija. Dakle, da bi se to objasnilo, potrebna je određena količina materije koja leži u pozadini i koja regulira kretanje zvijezda u galaksijama i galaksija u grozdovima galaksija. I taj budući da osim gravitacionog djelovanja se nije znalo točno kako je prirode ta tamna materija, tako je i ostalo to ime tamna materija koje se danas traži. Sa tamnom energijom je stvar drugačija. Ona je vezana uz prostor i danas se misli da je ona cijena stvaranja prostora. Dakle, prostora vremena u kojem... Možete li mi pokazati kako djeluje gravitacija? Pa samu gravitaciju ne mogu pokazati u ovim uvjetima, jer je to relativno slaba sila na sitna tijela. I onda je trenje među tijelima prevladavajuće, pa se ne mogu dva tijela privući zbog gravitacije na stolu, recimo. Ne? Naime, gravitacijska sila je centripetalna. Ona putanju tijela savija u kružnicu. Kad nje ne bi bilo, tijela bi išla po pravcu. Čim se tijelo giba i dođe u neko polje gdje djeluje gravitacija, putanja počne biti kružno. Evo, to ćemo pokazati na ovom modelu. Recimo, kuglica koja bi se kotrljala po staklu, bez gravitacije, ide po pravcu. Dakle, ova kuglica nema nikakvog razloga da skrene sa svoje putanje. Ali, ako uključimo gravitaciju, a kod nas će to biti jedna sila za koju još vam neću reći šta je. Iznađenje. I upotrijebite ovakvu kuglicu, sad ćemo vidjeti. Pardon, da malo usmijem. Sad kuglica ide po kružnoj putanji. Dakle, na posve glatkom staklu, ona se giba po kružnoj putanji. Tome mora biti neki razlog. U kuglici? Pa neka sila je morala putanju učiniti kružnom. Negdje postoji neko tijelo, u svemiru bi to bilo neko središnje tijelo, koje možda i ne vidimo. To onda zovemo crnom rupom ili tamnom tvari. Tamnu tvar ne vidite, ali vidite da se nešto giba u kružnoj putanji. E sad, prema brzini gibanja i radijusu tog gibanja,
vi možete zaključivati kako bi to tijelo moralo biti. I astrofizičari su ustanovili da prema gibanju tijela u galaksijama ili Grozdova galaksija mora postojati još neka materija. Budući da ju ne vidimo, onda smo ju prozvali tamna tvar. I u našem slučaju mora postojati negdje nešto. Mi to možemo i otkriti našim gledateljima. Možemo? Evo, ispod ove ploče, sad ću dići, postavljen je jedan snažni magnet. I taj snažni magnet je djelovao onako kako bi djelovala gravitacija. Djelovao je tako da se čestica giba po kružnici.